Dobrodošli u video 8.2 stranice. Drugi video sezone 8 i posvećen je modulu koji je srce CMS-a, kartici stranice. Modul je dizajniran tako da iz iste tablice u bazi vodi i obične stranice, naslovnica, kontakt o nama i blog članke. Razlika je u jednom toggle gumbu. U ovom videu pokazujemo kako kreirati novu stranicu, kako sustav automatski generira URL adresu iz naziva, kako se postavlja SEO naslov i opis za bolje pozicioniranje na Google i kako su sistemske stranice zaštićene od slučajnog brisanja. Krećemo. Otvorimo karticu stranice, naslov velikim italic slovima, stranice, ampersand, novosti. Tablica ispod sadrži sve stranice u sustavu. 7 kolona po retku. Tip, ikona, razlikuje običnu stranicu, blog članak i sistemsku stranicu. Naziv stranice s URL adresom ispod. Blog status toggle, vidljivost toggle, datum zadnje izmjene, akcijski gumbi. Boja lijevo gruba retka označava stanje. Zelena javno objavljeno. Žuta s upozorenjem, sistemska stranica zaštićena od brisanja. Siva, skica koja nije objavljena. Iz iste tablice modul vodi sve. Obična stranica je ona kojoj je samo vidljivost uključena. Blog članak je onaj kojem je i vidljivost i blog uključen. Skica je ona kojoj je sve isključeno. 3 akcijska gumba s desne strane. Olovka otvara stranicu u Page Studiju za uređivanje sadržaja. Crvena kanta briše stranicu. Naravno, samo nesistemske. Plavi vanjski link otvara stranicu u novom tabu kako bi vidio kako izgleda javnosti. Kreiranje nove stranice. Gore desno na popisu uvijek dostupna. Forma s 3 elementa. Prvi, javno toggle. Po defaultu uključen. Ako je uključen, stranica je odmah objavljena nakon kreiranja. Ako je isključen, stranica ide kao skica i nije vidljiva posjetiteljima. Drugi, blog toggle. Po defaultu isključen. Ako je uključen, stranica se odmah pojavljuje u listi novosti. Treći, input polje za naziv stranice. Upišeš naziv kakav će kupci vidjeti. Na primjer, naša priča, akcije ovog mjeseca, recepti za jesen. Klik gumb kreiraj. Što sustav radi u pozadini korak po korak? Prvi, sanitizira naziv da bude siguran od pokušaja ubacivanja koda. Drugi, generira URL adresu iz naziva. O tome detaljno u sljedećoj sceni. Treći, provjerava postoji li već stranica s tom adresom u bazi i ako postoji, dodaje vremenski sufiks. Četvrti, sprema u bazu s točnim datumom kreiranja i datumom zadnje izmjene. Nakon spremanja, sustav te automatski preusmjerava u Page Studio gdje slažeš sadržaj kroz module. Studio je tema sljedećeg videa, 8.3. URL adresa stranice slug. Slug je dio URL-a koji slijedi iza domene i identificira stranicu. Na primjer, ako tvoja domena je tvojafirma.hr i imaš stranicu akcije ovog mjeseca, slug će biti /akcije ovog mjeseca s crticama umjesto razmaka. Sustav generira slug automatski iz naziva. Logika je jednostavna i predvidljiva. Sve velika slova prelaze u mala. Hrvatska slova č, č, ž, š, đ pretvaraju se u njihove ASCII ekvivalente c, z, s, d. Razmaci postaju crtice. Sve što nije slovo, broj ili crtica se uklanja. Višestruke crtice se sažimaju u jednu. Zašto je ovo važno? Google indeksira URL kao dio SEO signala. Adresa s ključnim riječima rangira bolje od adrese s brojevima ili nasumičnim znakovima. Ako naslov stranice je sadnice lovor višnje,
URL će biti /sadnice lovor višnje i ta stranica može rangirati za pretragu sadnice lovor višnje. Što ako pokušaš kreirati stranicu s istim slagom koji već postoji? Sustav automatski dodaje vremenski sufiks. Tako uvijek imaš jedinstvenu adresu, ali možda ne idealno. Bolja praksa je mijenjati naziv da bude jedinstven. Slag se može i ručno preimenovati u Page Studiju, ali pažljivo. Promjena URL-a postojeće stranice znači da Google linkovi na staru adresu prestaju raditi. Zato uvijek postaviš redirect ako mijenjaš slag objavljene stranice. Toggle gumbi za status, javno i blog. Ovo su dva najmoćnija gumba na cijeloj kartici stranice. Klik na njih instant mijenja kako se stranica ponaša prema posjetitelju. Zeleni, vidljivost toggle. Uključen, stranica se prikazuje na webu, dostupna preko URL-a, ulazi u sitemap, Google je može indeksirati. Isključen, stranica je skica, vidljiva samo administratoru u Page Studiju, posjetitelj koji pokuša otvoriti URL dobija stranicu nije pronađena. Narančasti blog toggle. Uključen, stranica se pojavljuje u listi novosti, prikazuje se u feedovima, sortira po datumu. Isključen, stranica je obična, ne pojavljuje se u listi članaka, ali je i dalje dostupna preko svoje adrese ako je vidljivost uključena. Klik na bilo koji toggle automatski sprema promjenu kroz post zahtjev sa zaštitnim tokenom. Bez potvrde, bez dijaloga, instant save. Na drugoj strani, sustav update-a tablicu i osvježava datum zadnje izmjene. Praktični scenarij. Pišeš veliki članak za sutrašnji blog post. Kreiraš stranicu s vidljivost isključeno i blog isključeno. Slažeš sadržaj u studiju. Kad si gotov, uključuješ blog. Stranica se pojavljuje u novostima. Kasnije možeš isključiti blog ako želiš da ostane samo kao obična stranica. SEO postavke. Kritična je za Google rangiranje. U Page Studiju, lijevo na vrhu, sekcija SEO postavke s dva polja. SEO naslov i SEO opis. SEO naslov je tekst koji Google prikazuje kao plavi link u rezultatima pretrage. Ako ga ne unesete, Google koristi naziv stranice. Ako ga unesete, imate kontrolu nad tim što vidi potencijalni klijent. Pravila za dobar SEO naslov. Maksimalno 60 do 70 znakova. Ključna riječ što bliže početku. Mora biti razumljiv ljudima, ne samo robotima. Primjer dobrog SEO naslova. Sadnice lovor višnje, prodaja u Hrvatskoj, OPG Radočaj. Loš primjer. Stranica broj 7 ili početna. SEO opis je tekst ispod plavog linka u Google rezultatima. Meta description u tehničkom žargonu. Maksimalno 150 do 160 znakova. Mora opisivati što stranica nudi. Treba imati call to action. Naručite, isprobajte, pogledajte. Sustav automatski stavlja ova polja u HTML head sekciju kao meta tagove. Title tag, meta description, open graph oznake za Facebook i LinkedIn, Twitter card oznake. Dodatno, schema.org strukturirani podaci za rich snippets u Google rezultatima. Sve to izlazi iz dva polja u studiju. Bez pisanja koda, bez pluginova, bez dodatnih usluga. Sistemske stranice i brisanje. 6 stranica je zaštićeno od brisanja jer se na njih oslanja routing weba. Naslovnica, trgovina, kontakt, stranica o nama, košarica, blagajna. Te stranice nemaju kantu za brisanje uz red, u bazi imaju oznaku da su sistemske i admin sučelje to poštuje. Pokušaj brisanja kroz direktni URL također je blokiran na razini servera. Sustav provjerava listu zaštićenih adresa prije svake delete operacije. Zašto baš te? Naslovnica je default URL nakon ulaska na domenu.
Trgovina je glavna stranica webshopa s popisom proizvoda. Kontakt sadrži formu i podatke koji su zakonska obveza za internet trgovine. O nama je standardna stranica koju Google očekuje za ozbiljne sajtove. Košarica i blagajna su funkcionalni dijelovi tijeka kupovine. Brisanje običnih stranica. Klik na crvenu kantu. Otvara se Confirm dijalog s pitanjem da li si siguran. Klik OK, stranica se trajno briše iz baze. Brisanje ide kroz post zahtjev sa zaštitnim tokenom, ne kroz get link kao kod tipičnih CMS-ova. To znači da napadač ne može trigerirati brisanje preko maliciozne slike ili linka u e-mailu koji bi posjetitelj kliknuo dok je admin logiran u drugom tabu. Vrlo važna napomena. Backup baze radimo mi kao pružatelji usluge, ne klijent. Klijent nema pristup serveru, samo administrativnom sučelju. Backup služi isključivo za vraćanje sustava u slučaju pada servera ili sigurnosnog incidenta. Ako slučajno obrišeš svoju stranicu klikom na kantu, sadržaj je nepovratno izgubljen iz tvoje strane. Backup ne vraćamo zbog korisničke greške. To znači da moraš sam ponovno upisati tekst, postaviti slike i složiti module. Zato klik na kantu zahtijeva potvrdu. Brisanje radi pažljivo i samo onih stranica za koje si 100% siguran da ti više nikad neće trebati. Sažetak. Modul stranice vodi i obične stranice i blog članke iz iste tablice. Razlika je samo u blog toggle gumbu. Kreiranje. Naziv, 2 toggle gumba, klik, kreiraj. Sustav automatski generira URL adresu iz naziva, provjeri preklapanje, sprema s datumima. SEO postavke. Naslov i opis u Page Studiju. Ide u HTML head, Open Graph, skema, strukturirane podatke. 6 sistemskih stranica zaštićeno od brisanja. Brisanje običnih stranica ide kroz zaštićenu post akciju. U sljedećem videu 8.3, Page Studio, najveći video sezone 8. Kako se slaže sadržaj stranice kroz module, drag i drop, 28 dostupnih komponenti, real-time preview. Vidimo se u 8.4.